znanja da se sam moj trud koji sam nesebično ulagala tokom svih ovih godina školovanja isplatio. U toku ovih godina školovanja stekla sam znanje i obrazovanje koje će biti moj oslonac na životnom putu. Sigurna sam da ću iz škole ponijeti ono najljepše, ono od čega ću se rado sjećati i ponositi. Na ovom svom uspjehu veliku zahvalnost dugujem dragom Bogu i svojoj porodici, koja mi je bila velika podrška. Zatim svojoj učiteljici i nastavnicima, kojima želim puno sreće i uspjeha u daljem radu. Ovoj generaciji kojoj i ja pripadam želim da budu uspješni kroz dalje školovanje, ali i budućim generacijama bi poručila da budu mnogo uspješni u svom školovanju i da uživaju, jer je to veoma najljepše razdoblje u životu čovjeka. Još jednom veliko hvala.